Izetbegović i Čović prijete štrajkom jer Ivanić ima veću plaću od njih dvojice. Prema posljednjim službenim podacima, Središnje izborno povjerenstvo Bosne i Hercegovine navodi da članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine, Bakir Izetbegović, Dragan Čović i Mladen Ivanić, primaju 2862, 2874, odnosno 3536 eura mjesečno. Prema ovim podacima možemo zaključiti da najveću platu ima srpski član predsjedništva Mladen Ivanić. Kako saznajemo, ostala dva člana predsjedništva su ujedinjena u svojim naporima kako bi u što skorije vrijeme njihova plata bila u istom rangu sa plaćom trećeg člana predsjedništva. Cijelo vrijeme sam bio ubijeđen kako zapravo svi primamo plaću u istoj visini. I podaci su me zaista iznenadili. Ja i moj kolega hrvatski član predsjedništva Dragan Čović zapitali smo se šta to nama fali i zašto je naša plaća manja. Ovi poražavajući podaci natjerali su nas da se ujedinimo i tražimo povećanje plaće koja će biti u rangu sa Ivanićevom. Nadamo se da će ovo da se ispoštuje u što skorije vrijeme i da će naša plaća u martu iznositi 3536 eura. Ako se to pak ne desi, najavljamo generalni štrajk. Kazao je vidno isfrustriran bošnjački član predsjedništva Bakir Izetbegović. Iznenađen ovim podacima, Dragan Čović je zapravo jako zabrinut da zbog objave istih njegovi glasači ne pomisle da je razlog tome njegov nerad. Pošto smo mi zvanično predstavnici tri konstitutivna naroda, naše plaće treba da imaju isti iznos jer se svi podjednako borimo da ostvarimo ono što smo obećali našim glasačima. Jasno moram dati do znanja da ove razlike u plaći nemaju nikakve veze s načinom i brzinom obavljanja posla, jer ja svoj doista uredno i uvijek na vrijeme obavljam. Pojasnio za naš portal Dragan Čović.